Zaklada Adris, najveća zaklada u ovom dijelu Europe, utemeljena je na poticaj tadašnjeg predsjednika uprave Adris grupe, magistra znanosti Ante Vlahovića, s ciljem još izravnijeg i sustavnijeg poticanja razvoja hrvatskog društva. Nekako se uvriježilo, postalo lijepom navikom da na ovom znakovitom mjestu hrvatske povijesti, ovdje u preporodnoj dvorani, slavimo pamet. U rad Zaklade Adris uključeni su vodeći hrvatski intelektualci, čime se njeguju visoki standardi stručnosti i neovisnosti. Prvi predsjednik zakladne uprave bio je doktor znanosti Jadranko Crnić, bivši predsjednik Ustavnog suda Republike Hrvatske. Potom emeritus profesor doktor znanosti Zvonimir Mareković, sadašnji počasni predsjednik. Od 2015. godine zakladu predvodi Korado Korlević, istaknuti hrvatski edukator i astronom. Kad pričamo o prošlosti zaklade, kad pričamo o sadašnjosti zaklade, u stvari vidimo koja je i budućnost zaklade. To je jedna potraga za najboljim načinom da damo doprinos zajednici i nakon svog tog puta do sad pređenog, u stvari otkrili smo da je čovjek u stvari ono gdje treba investirati, da je najvažnija priča koju radimo, a to je tražiti, podržavati ljude koji mogu nositi promjene. Zahvaljujući potpori Zaklade Adris, ostavljen je trajan i neizbrisiv trag na području znanosti, kulture, očuvanja prirodne baštine, kreativnosti, rada s mladima, skrbi o osobama s invaliditetom i potrebitima, te humanitarnom djelovanju. Donacije se dodjeljuju u 2 programa, znanje i otkrića, te stvaralaštvo, ekologija, baština i dobrota. Zaklada je tijekom godina financirala važne znanstveno-istraživačke projekte, čija otkrića hrvatsku znanost smještaju u globalne okvire. Ono što je važno to je da se zapravo omogući mladim ljudima koji imaju, nažalost, neoplazme ili zloćudne tumore, da pohrane prije gonadotoksične terapije, dakle terapije koja oštećuje jajnike i sjemenike, to tkivo kako bi došlo do očuvanja oplodnog potencijala. Zaklada Adris omogućuje nabavku vrlo sofisticirane opreme u tu svrhu i zbog toga velika hvala Zakladi Adris. Bez nje ne bi se rodilo mnogo djece koje danas hodaju u Republici Hrvatskoj. Zahvaljujem. Zaklada nastoji pomoći u rješavanju gorućih problema u hrvatskom društvu, pa su donacije dodijeljene primjerice projektima koji se bave temama demografije, istraživanjem posljedica dječjeg siromaštva, povećanjem stope nataliteta i istraživanjem uzroka iseljavanja mladih. Zaklada Adris nam je zapravo prvi put dala priliku da se fokusiramo na izradu intervencija i treninga koji bi zaista bili namijenjeni djeci iz osjetljivih skupina, odnosno posebno djeci u riziku od siromaštva. Za zaštitu zdravlja i nove metode liječenja bolesti modernog doba, Zaklada izdvaja znatna sredstva u svakom donacijskom ciklusu. Omogućeno je istraživanje staničnog starenja te uloge matičnih stanica u razumijevanju tumora mozga. Provedeno je primjerice i istraživanje razvoja rezistencije na antibiotike u ljudskih patogena. Istraženi su i novi markeri za otkrivanje i praćenje tumora dojke i drugih malignih bolesti koje su u stalnom porastu. Svake godine preko 15 milijuna ljudi doživi neki oblik moždanog udara i moždani udar u stvari je vodeći uzročnik invaliditeta i drugi uzročnik smrtnosti u svijetu. Zato je izuzetno važno da se ulaže u nove metode istraživanja, prevencije i eventualno terapije moždanih udara. Stoga smo jako zahvalni Zakladi Adris što nam je omogućila da provedemo ovo istraživanje. Zaklada sustavno financira nabavu opreme za sveučilišta, škole i druge obrazovne institucije. Nabavljena je sofisticirana dijagnostička oprema za zdravstvene institucije u svim dijelovima Hrvatske. Opremaju se klinike za ženske i druge bolesti kao i respiracijski i transplantacijski centri. U više ciklusa financira se multidisciplinarni projekt razvoja robotske tehnologije u kirurškim zahvatima. Ovaj projekt Adris grupe će nam pomoći da dalje taj projekt unaprijedimo u smislu da možemo točno znanstveno i matematički odrediti točnost jednog takvog robotskog sustava u odnosu na sustave koji se do sada koriste u svijetu. Zaklada se posebno ponosi svojim stipendistima koji se školuju na prestižnim sveučilištima u Hrvatskoj i inozemstvu. Danas su mnogi od njih vrsni stručnjaci, znanstvenici, liječnici i umjetnici.
Zaklada Adris sustavno promiče stvaralaštvo i kreativnost, donacijama važnim projektima iz područja likovnih umjetnosti, organizirane u brojne izložbe, nabavljena kapitalna djela za stalne postave nacionalnih galerija. Uređeni su muzejski postavi u raznim dijelovima Hrvatske, tiskane vrijedne knjige i monografije, a snimljeno je i više nagrađivanih filmova. Zaklada se zalaže za odlučnije čuvanje nacionalnog identiteta i promocije hrvatske baštine i kulturnih vrijednosti u domovini i svijetu. Donacije dodjeljuje projektima digitalizacije povijesne građe, kao i zaštite i revitalizacije važnih povijesnih lokaliteta i starogradskih jezgri, gradova i gradića diljem Hrvatske. Očuvanju nematerijalne baštine doprinose donacije za očuvanje hrvatskoga jezika i pisma, te različitih tradicionalnih zanata i umijeća. Odgovor na izazove klimatskih promjena i potrebe zaštite okoliša, donacije su projektima s ciljem zaštite mora, razvijanja ekološki prihvatljivih materijala i alternativnih izvora energije. Zaklada potiče očuvanje autohtonih biljnih i životinjskih vrsta te bioraznolikosti. Zahvaljujući donacijama Zaklade Adris uređene su brojne poučne staze, a edukativnim projektima osnovnih škola i udruga širom Hrvatske potiče se ekološka svijest djece i mladih. S osobitim senzibilitetom za položaj djece i drugih ugroženih skupina u hrvatskome društvu, Zaklada Adris u svakom donacijskom ciklusu sredstva donira za dobrobit djece s invaliditetom, pomoć obiteljima suočenima s malignim i drugim bolestima, kao i za palijativnu skrb te pomoć beskućnicima i potrebitima. Poticanje izvrsnosti i znanja, inovativnosti i kreativnosti te solidarnosti u hrvatskome društvu ostaju temeljne vrijednosti zaklade i u budućnosti, a brojni stručnjaci, znanstvenici, stvaratelji koje Zaklada Adris prepoznaje i podupire, osiguravaju nadu u bolje sutra, u naprednije, kreativnije i humanije društvo.